Dvorac Pišece jedan je od najstarijih i najvrijednijih dvoraca u posavskoj regiji istočne Slovenije. Njegovi počeci sežu u 11. stoljeće, kada je podignut radi zaštite važnih trgovačkih puteva i istočnih granica Salzburške nadbiskupije. Kasnije su njime upravljali salzburški upravitelji i zakupci sve dok ga 1595. godine nije kupio Inocent Moscon. Unatoč tome, salzburški je nadbiskup zadržao vrhovno feudalno pravo nad gradom sve do 1803. godine. Posljednji vlasnik, Alfred von Butlar Moscon, pjesnik, pravnik i političar, upravljao je sa 700 hektara velikim posjedom sve do kraja Drugog svjetskog rata, kada je dvorac nacionaliziran, opljačkan i prenamijenjen u stambeni prostor, dok čega je postupno propadao. Nakon razdoblja zapuštenosti, obnova dvorca započela je 2002. godine. Od izvorne romaničke jezgre dvorca sačuvana je impozantna stambena kula visoka 36 metara sa zidovima debljine 2,5 metra izgrađenima od kamenih blokova složenih u pravilne redove. Klesarski znakovi upućuju na to da je kula nastala oko 1200. godine ili tijekom prve polovice 13. stoljeća. U kompleksu, koji otkriva brojne veće pregradnje, ponajprije iz razdoblja renesanse, djelomično je sačuvana i romanička dvorska kapela s naknadno nadograđenom apsidom. Ispred dvorca nalazi se engleski park u kojem raste više egzotičnih stabala, među kojima su sekvoje, katalpa, platane, glečideje i ginko. U dvorcu je na svom znamenitom slovensko-njemačkom rječniku radio i slovenski jezikoslovac Max Pleteršnik. Slovensko-nemški slovar objavljen je u 2 sveska između 1894. i 1995. godine, te sadrži više od 100.000 natuknica, što ga i danas čini jednim od najopsežnijih rječnika slovenskog jezika. Dvorac se obnavljao više od 20 godina i cijelo je vrijeme bio zatvoren za posjetitelje, no u veljači 2026. godine upravljanje je preneseno na lokalnu zajednicu, a ona će nakon više od 20 godina obnove ponovno otvoriti dvorac za posjetitelje, te će oni u njemu moći uživati kao jednom od najstarijih i najvrijednijih dvoraca u ovom dijelu Slovenije.